Kroz život i razvoj djeca se susreću sa različitim rizicima koji mogu dovesti do razvoja neželjenih ponašanja. Kako prepoznati, izbjeći ili odstraniti ove rizične faktore, govorimo u nastavku. Porodica je ključna u odgoju i obrazovanju svakog djeteta, tako da i niz faktora koji dolaze iz porodice mogu jako utjecati u pozitivnom i u negativnom smislu na odgojene mlade ličnosti. Ja ću nešto reći o onim negativnim faktorima koji mnogome utiču na jednu mladu ličnost. Prije svega to je komunikacija. Vrlo loša ili potpuni izostanak komunikacije u krugu porodice ima velike posljedice i jako puno utiče na mladog čovjeka. Taj mladi čovjek to svoje ponašanje preslikava prvo u školu, a potom kasnije i u društvo. Ponaša se onako kako je naučio da se ponaša u svojoj porodici. Ukoliko roditelji između sebe ne razgovaraju ili ukoliko je taj razgovor sveden na najmanju moguću mjeru, u smislu da je to prosta komunikacija, kako si, dobro sam i sve se završava i počinje na taj način, onda je dijete u komunikaciji misli da je to pravilan način i tako razgovara sa svojim vršnjacima. Da bi dijete funkcionisalo dobro, znači da bi dijete zaista bilo dijete, potrebno mu je obezbijediti ili pokušati barem obezbijediti neki skladan porodičan odnos. Odnos u kojem ćete pitati dijete kad dođe iz škole kako si, šta si radio, jesi li se umorio i u kojem ćete vi učiti dijete da on vas pita kada dođe iz škole, da vas pita kao roditelj. Jer imate i drugu krajnost kada dijete dođe iz škole i uopšte ne obraća pažnju na svoje roditelje, mama ili tata služi kao servis djetetu. Da mu da da jede, da mu kupi sve što dijete želi i tu se završava sav vid komunikacije. To je na izgled dobro. I takvi odnosi u porodici su vrlo teški, vrlo složeni i odražavaju se na ponašanje djeteta, jer dijete, rekla sam, sve što vidi u porodici preslikava u školi, a kasnije naravno i dugoročno kroz život. Koliko roditelji primijeti da su sve poduzeli što je u njihovoj moći, da su se zaista maksimalno trudili, ali da dijete ne sluša ih više kao što je to nekad činilo, mislim da bi bilo dobro da se roditelji ne ustručavaju i da potraže pomoć. Prvo u školi, jer škola je druga kuća svakom djetetu. Nastavnik nije samo predavač, on je i odgajatelj i sa učenicima treba uspostaviti prisni kontakt, razgovarati, slušati ih, te uvažavati njihove prijedloge i mišljenja. Tome u prilog govori sportska sekcija osnovne škole Vrh Bosna, gdje je trener Haso Šabet angažirao romsko dijete da bi ga motivisao i podstakao da dolazi u školu. Vidio me učitelj Haso na ulici kako igram lopte, pa on me doveo, rekao da dođem na sekciju, pa ja sam došao, lijepo mi je. Drago mi je što idem i volim provoditi ovdje trening i vrijeme nego na ulici. Dobra vijest je da se mladi odazivaju u ovoj sekciji i pokazuju interesovanje za sport. Odazivom djece sam više nego zadovoljan. Čak je bilo onih koji još nismo mogli primiti, pa sad broj sekcija 36 članova. Pa smo bili prisiljeni podijeliti u dvije grupe. Imamo petliće male, to su učenici drugog, trećeg razreda, a ovo je starija grupa, četvrti i peti razred. Interesovanje djece i njihovih roditelja za rad ove sekcije je stvarno veliko. Ključni faktor je motivacija djece. Ukoliko im pružite priliku i pritome ističete njihove kvalitete, dobit ćete brojne pozitivne primjere dječjeg angažovanja i uspjeha, ali i steći njihovu naklonost i poštovanje.